Dan Imoćankama i Imoćanima, čestitan dan grada i njihove zaštitnice, gospodina Đela. Zahvaljujem predsjedniku vlade i njegovim suradnicima, ministru, saborskim zastupnicima, predsjedniku sabora što su danas posjetili Imotski, a iznad svega im hvala predsjedniku vlade na organizaciji ovog sastanka sa načelnicima Imotske krajine i gradonačelnik na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Budalićem. Na sastanku je uistinu dotaknuto niz jako bitnih tema vezano za Imotski i Imotsku krajinu. Ono što mene posebno veseli kao čovjeka koji oko demografije posebno vodi brigu i pažnju je to što je, evo, gotovo svaka lokalna zajednica u Imotskom kraju ima potrebu za izgradnju dječjih vrtića. To je uistinu ugodna i lijepa vijest danas bila čuti od načelnika iz Imotske krajine. Nađen je model da iz novog MPO programa njihovi vrtići uistinu uđu i da ne budu konkurentni, da njima ne budu konkurentni vrtići iz velikih sredina i velikih gradova, s obzirom i na financijske potencijale učešća, ali s obzirom na potencijale kadrovske, koje zasigurno pojedina općina, manje općine iz Imotskog kraja ne mogu konkurirati velikim lokalnim sredinama.